Dobar večer, bilo bi tako lijepo da sjednete svi tu malo prvi, drugi red radi fotografije, ali ne date se vi. Dobro, ja govorim zato jer nakladnik, direktor nakladničke kuće Studio Moderna, gospodin Veseljko Stojak, nije mogao ili nije htio doći, ne znam o čem se točno radilo, pa budući da on ima tako obećavajuće ime kao što je Veseljko, ja ću pokušati otvoriti tu, a i prezime, ne? Stvarno se poklopilo. Da. Ja ću pokušati ovu promociju otvoriti u vedrom tonu. Dakle, radi se o zbirci pjesama Gordane Igrić, Lav na mjesecu. Reći ću vam šta radi taj Lav na mjesecu i zašto. Onda ću predstaviti Dariju Žilić, ona sjedi pokraj mene. Ona će govoriti kao književna kritičarka o poeziji Gordane Igrec. Gordana Igrec je ovdje ova koja se drži tako ozbiljno u crno-sivome. A Suzanu Nikolić sigurno svi poznate. Ona je dramska umjetnica i recitirat će nekoliko pjesama iz zbirke. Lav na mjesecu, a pokraj mene je jedino dostojanstveno muško koje nam popravlja prosek. To je glazbeni gitarist, gospodin Igrec, pa ja se nadam da mu ove neke odsvira... Ništa u rodu. Da, hoću reći, nisu u rodu, nisu čak ni muž ni žena, nego tak, nekak slučajno su Igreci, oni Gordana. Dobro, ja ću prvo objasniti zašto se ova zbirka tako čudnovato zove Lav na mjesecu. Meni se sviđa da je to lav, jer se ja bavim zaštitom životinja, pa se osjećam ovak kao u svom prirodnom miljeu zaštitarskom. Međutim, radi se o tome da je taj lav na mjesecu jedan od prvih uradaka književnih Gordane Igrec, pa je tako ona u predgovoru posvetila ovu zbirku pjesama Lav na mjesecu njezinoj učiteljici Heleni Levak, koja je u prvom razredu osnovne škole bila ta koja je potaknula da piše dalje kad je napisala Lav na mjesecu, jedan zapis, pjesmu, pričicu, šta je to bilo? Pričica Lav na mjesecu. A budući da naša Gordana izgleda kao da je vrlo mlada, a zapravo već ide malo prema one generaciji koja se sjeća mladosti, da i važne su uspomene iz djetinjstva, ona je u tom smislu i dala naslov zbirci Lav na mjesecu, jer se sjeća tog vremena kad je napisala svoj prvi početnički književni rad. Gordana Igrec je i novinarka, i pjesnikinja, i Varaždinka, njoj jako stalo do toga da ja kažem da ona Varaždinka u Zagrebu, pa dakle, eto, Varaždinka. Ona, eto, piše poeziju o kojoj ja neću ništa govoriti kao znanstvenica, neka kritičarska i književna, jer ja to nisam, ali ja ću reći svoj dojam, šta ja volim kod Gordane. Ona piše hotimično starinski, tako ja to doživljavam, ali ima i neku lakoću, vrlo lagano piše, to se vidi, svaki dan objavi novu friško napisanu pjesmu na Facebooku, što je nevjerojatno, ja taj potencijal nemam, da nema sigurno ni Darija. Ja pišem redovito, isto. Svaki dan, svaki dan, da, isto. Dakle, mene je sram sada, dobro. Gordana Igrec piše i sažeto, i duhovito, i kad djetinjasto, ali i krvavo i filozofično. Prema tome, ona je vrlo zanimljiva pjesnikinja. Ja ću samo se sad nasloniti na jednu latinsku poslovicu koja glasi non fit poeta nascitur. A to znači da se pjesnikom ne može postati niti učenjem o poeziji, niti vježbanjem poezije. Pjesnikom se treba roditi, a naša Gordana je imala tu sreću da se rodila kao pjesnikinja. Pa eto, ja ću pročitati jednu pjesmu koja je meni tako draga njezina da ne mogu odoljeti da otimam ove Suzani Nikolić prioritet, ja bom to prva čitala. I to ću pročitati pjesmu kad sam rekla da voli starinski pisat Gordana, jednu koja je dosta starinska. I to do polovice, ja sam ju skratila, meni bi bila tu kraj na prvoj stranici, ima ona još toga, ali... Eto, pjesma se zove 50 nijansi sive, a čitam je između ostaloga i zato što je ona posvećena Dubravki Ugrešić, Ani Horvat, to sam ja, da, i njezinoj pokojnoj varaždinskoj baki koja je bila stara gazdarica, pa pjesma glasi. Nema više onih crvenih rajnglica,
s plavim i roza cvjetićima, u kakvima se kuhala Eingemachtet juha pri našim starim omamama. Današnje domaćice kao da kuhaju u nuklearnoj elektrani Krško. Zuji im napa, zvecka suđerica, tutnji frižider i multipraktik. I eto, na stolu je ručak kao iz kataloga. Ali nigdje više, ko za vraga, nema one dovitljivosti, one domišljatosti da se ni iz čega nešto spremi. Eto, ja sad dajem riječ Dariji Živić, ona će to znanstveno. Hvala vam. Znanstveno i pjesnički, jer smo, hvala puno. Da, znanstveno i pjesnički, jer smo ovdje pjesnikinje, tako da ne volim ja baš previše se kroz to znanstveno istraživati. Pa šta znam, istina je da znam, ali mislim da ipak za razumijevanje poezije i svega najvažnije je taj neki intrinzični doživljaj i kako će zapravo ta poezija ostaviti dom na čitatelja. Evo, meni jako drago, čestitam Gordani na knjizi Lav na mjesecu. Predstavili smo prije pola godine ovoga njezinu, dakle, isto također zbirku pjesa, ali mislim da se sad može uočiti dosta velik napredak i mislim da ova knjiga će biti jako interesantna čitateljima zbog toga što ona ima u sebi dva modusa, ironičan i romantičan modus. U prošloj knjizi najviše smo bila koncentracije na ljubavnu poeziju, vidi se da je inspiracija u Ani Horvat također, jer se u knjizi Lav na mjesecu nalazi njezina pjesma Ljubila bih te, zapravo isto tako jedna posveta, dakle, i njoj i mnogim drugim pjesnicima. Ali, znači, uz te pjesme koje se bave i ženskom prirodom i nekakvom romantičnošću i zapravo svim tim nekim emocijama koje se pojavljaju kod žena, meni su bile ovaj puta najinteresantnije baš one koje su posvećene našim književnicima, piscima, ne znam, Krleži, Andriću, ili znanstvenicima kao što je Nikola Tesla. Zašto? Zato što je tu vrlo, vrlo lucidno i lijepo Gordana uspjela povezati i to zapravo i svoju neku erudiciju, da tako kažem, ali isto tako i tu jedan šar neodoljivi koji se osjeća kad ona piše. Zaista ona toliko, sa tolikom ljubkošću, s takvim humanizmom piše, da je to ono što, ne znam, očarava zapravo, evo, to stvarno mogu reći, pogotovo kad govori o malim ljudima, o invalidima, osim onima koji su na margini, na rubu. I ta jedna pohvala jednostavnom, običnom životu, kakav se danas, svi bi htjeli biti nekakve pjesničke zvijezde, svi se umišljaju nešto i tako dalje. Kod nje toga nema, nego jedna prizemljenost, jedna normala, jedna želja da se bude normalan i da se piše poezija u kojoj će se, kažem, i referirati ovaj puta više i na tradiciju, a s druge strane da će se iskazati i vlastita zanesenost muškarcem, ženskom prirodom, djetinjstvom i tako dalje. Tako da, evo, to je ono što mi se čini, evo, ukratko da bi trebalo reći. Dakle, nekako više pažnje obratiti na ove njezine ironične, satirične pjesme, jer Gordana u njima pokazuje taj stav, onako prave krležijanski, da se onako ide i protiv struje ponekad. To se na implicitno vidi, a osjeća se u svakom njenom stihu. Evo, hvala lijepo. Aha, o Rajnilićama rećemo da javim. Evo, da. Mario Igreć, po vlastitom izboru.
sad ću ja dati mikrofon Suzani Nikolić koja je polubolesna, ali izdržat će ona to. Skroz. Skroz. Svijet boja. Progovorila je preko bezbroj paleta kistova i boja. Treperavim dodirom akvarela što para uši. Znam, čula me jer bila je svoja. Zato i dan danas je sasvim malo moja. U tisuću boja, stotinu nijansi i dva, tri lopoća svoje. Slikarici Slavi Raška. Struj, struja. To je smiješno. Oprosti mi Tesla. Onako gadljivi mizantrop što sličiš baš nekako na mene. Ali ta tvoja struja, iako je ženskog roda i sve svijetli ko u Betlehemu i plješti ko umjetno biserje, od kada je došla, duša se nekako u tminu uvukla, u sebe se stisla, bez smisla, bez želje, bez strasti. Nedostaje joj veselje i neka čudna energija čista, da svakdje svijetli, da svakdje blista. Oprosti mi, Rista, obožavani Tesla moj, danas ti je sve postalo stroj, postalo broj. Džava lipi odnije tu elektriku. Tribalo bi sve polit petrulejem i užgat, pa neka onda svijetli. O, Tesla moj, ko muškarac ti baš si moj broj. Zapo doma, u mraku, da oboje svijetlimo u zraku. Punom neutrona, odakle je došla ona. Struja tvoja i moja, moj Tesla, dragi. Nikoli Tesli, najvećem geniju ovih prostora i kugle zemaljske. Boga je zaljubljena u Tesla, postupno. Brecala su zvona. Brecala su zvona svetoga duje, a ti si se uputio uz mirne morske struje. Bilo je to ulje od mora, jer tako se na kraju puta treba, tako se na kraju puta mora. Mirno snivaj uz čepres u Vela Luci. Kada ću na nebo začuti galeba glas, znaću da su to tvoji zvuci. Za mene, sa kopna što more sanja, a galebu jedino se klanja. Uzdivljenje s puta se jedino njemu sklanja. Moji galebe, poleti u visini, nađi mir na beskrajnoj pučini. Skrasi se u pjesmom umivenoj tišini. Za našu mladost koju je obilježila pjesma Olivera Dragojevića. Poljskoj pjesnikinji. Jednostavno, ja sam zaljubljena u nju, u njezin stih. I kada je tih, i kada je bučan, i kada je žučan. U njezine povode, ljubavne provode, u njezin šljunak pored rijeke, u njezine politike, bjelosvjetske spletke, njezine pretke, mačije šape što po praznom stanu hodaju, u njezinu banalnost iskompleksiranim idiotima pjesnicima, banalnu, u njezin duhovit zaokret, u tek naoko složenoj pjesmi, neočekivani preokret. Zaljubljena sam u njezinu radost pisanja, brisanja i njezine pjesme nenapisane. Toliko sam zaljubljena u njezin svijet da mi žao bude što nisam mogla prisustvovati njezinim babinjacima i smijati se zajedno s njom na Poljskom. Uz ponuđeno poljsko tradicionalno kuhano slatko zelje u limenim sivim tanjurima, kao što je bila moda tada u svim zemljama iza željezne zavjese, a posebno dok je solidarnost štrajkala. A njezinim ženama bili od nje zabranjeni razgovori o bolestima i o muškarcima. E, baš bih o tome ja mogla satima šutjeti.
neka još netko postmortem kaže da se ne uklapam kao lutka u izlogu njezinu, ozbiljno razbarušena, tako skromno otmjen svijet. Mojoj pjesnikinji Wislavi Szymborskoj, poljskoj nobelovki. I što ću ja sad? Ana mi je ukrala pjesmu, ali samo na pola ste ju pročitali, jel da? Meni je tu kraj. Super. 50 nijansi sive, je malo duža Ana. Vi ste ju na pola. Ne, preskočite to. To sam to dva. Hoćete cijelu? Cijelu. Nećete? Ana kaže da Ana, okrleš, Ana, je, bi mogla Ana je prisvojila pravo na tu pjesmu. Ne. Možemo okrleći. Hoćemo to za vas ili za nas? Za publiku ili za vas? Za publiku je sve. Da. Ništa, evo, pročitat ću vam cijelo. Ajde. A nemojte se ljutiti. Pa, ajde. Kaj bi se ljutiti? 50 nijanse sive. Dubravki Ubišić, Ani Horvat i moje pokojne baki staroj varaždinskoj kastarici. Nema više onih crvenih ranjglica s plavim i roza cvjetićima u kakvima se kuhala Anjka Mahtec juha pri našim starim omama. Današnje domaćice kao da kuhaju u nuklearnoj elektrani Krško. Kaže, ne Krško, pa sam se zbunila. Dakle, današnje domaćice kao da kuhaju u nuklearnoj elektrani Krško. Zuji im napa, zvecka suđerica, tutnji frižider, multipraktik. Evo, na stolu je ručak kao iz kataloga. Ali nigdje više ko za vraga nema one dovitljivosti, one domišljatosti da se ni iz čega nešto spremi. Da zamiriše cijelo stubište i dvorište. Sve je to usisala napa. Dok u sivim rosfrajnim ranjicama krčka goveđa juha, sve je to bez šmeka, bezlično, uniformirano i sivo, kao i naša siva svakodnevnica. 50 nijansi sive. Siva su nam odjela, siva su nam lica i sive su ranjice. Dani su nam sivi, a ručak kao iz apoteke. Vitamina točno u deke. Mene samo zanima, ima li još negdje po povoljnoj cijeni za kupiti crvena s plavim rojžicama? Nema. Ranjica. Nema. Ili sam to još jedino vidjela kod stare omame i dobrih starih gazdarica koje su nas zauvijek napustile, za sobom ostavljajući fertunu, nasljedstvo i izlizanu teku sa starim receptima koje su i onako ljubomorno ponijele na drugi svijet. Nek nam je poslije svega dobar tek. Pođemo Marija Igreća sada. Rasvjetane krošnje. Raširila krošnje kao mlada predvjenčanje. Gizdavo i oholo, ali reći bi se moglo nikako ne i nadmeno. Jednostavno i s lakoćom, bezazleno i smirnoćom. Bojama zavodi, mirisom i peludi svijet oplodi.
nježan cvijet što kukuljak do nedavno tek je bio, u svom punom cvatu tako je htio. Da postane borac smio koji vetri dane sivilom oboja. Ti sav moj si svijet. Ti sav moj si svijet. A ja? Ja sam tvoj mali, krhak, lomljiv cvijet, što krivim pogledom ga zgaziš, što uvene ako ga dovoljno ne paziš. Ovo su kratke. Iznenadilo vas je što su kratke. Da, ovo su baš kratke. Stablo mušmula. U vrtu oca moga rastu mušmule. Samo za probrane. Tko je srcu oca moga mio, taj se mušmula nasitio. Ne morate vi pljeskat iza svake. Pa suzdržite se! Kak spontano, kak nam dođe. Rasvjetani božuri. Rasvjetali se crveni božuri kao da se negdje njima žuri. Zar ne znaju oni da pupoljak lijep je svat, što ne može biti svak? Eto. Evo, ne mogu se suzdržati. Može neke one sočnje, malo jedno, bar satirično, ako može. Bude. Ajde, ja, to, to je Gordana radila izbor nekih čednih. Pustite, Suzana. Ajde, malo ljubavnih. Bude ljubav, bude ljubav. Ja, tužan pas. Ajde, malo. Kada je, pas, navijamo. Kada pas za tobom na tvome grobu zacvili, tad značeš da si se odužio svima za ovaj život nemili. To je to. Nema više. Pa dobro. Ima. Da, ima. Nije baš autorica izabrala čak i najbolja. Nije baš najbolje se izabrala. Dobro, dobro, tako tak mi je došlo. To treba kontrolirati, to najbolje nije. Ne, bolje da sam ja izabrala. Bolje, bolje. Darija pročitala. Ne, bude sam. Susana čitala.
Evo, sad se nadam da će ići blok ovih satiričnih i ljubavnih. Bude, da. Bude, ide, ja, ide, bude. Ide. Ide treći blok, ali zakuhala se. Ići će prima vista. Dobro, wow. Neka ide. Pa dobro, vjerujemo, vjerujemo. Ajde. Jer mi je promaklo ovo. Dobro. Improvizacija. Aha. Žena. Evo, ovo je duga. Je li žestoka? Ne znam, sad ću vidjeti. U kutiji tajnoj krije se prošlost njena. Neobjašnjiva, neopisiva, to je žena. Strastvena i divlja kovučica čud je njena. A opet, tako plaha i nježna, satkana od najfinijeg satena. Tko znade što je žena? I nepredvidiva čud njena. Tko li prepoznaje po koraku i po hodu njeno pravo na slobodu? A opet, ona robinja od sviju najveća je. Što tugu krije, što najviše se smije. Žena. Kakva li je samo glazba njena? Uštimana do posljednje note, ritma i stiha. Njena su slova put dobrote od ljepote, pa opet natrag do ljepote. Žena i put njena. Najveća tajna, to je žena. Pa ipak, u škrinjicu malu stane cijela sudba njena. Gore na vrhu čipkani stolnjak, a na dnu sakrivena dva brokata. Kutija naoko obična, a sjaji poput zlata. I usudi se još samo reći, da znaš što je žena. Kad Pandorina je kutija samo njena i njena. Evo još jedna ženska. Žensko prijestolje. Moja ginekologinja je lijepa. U bijeloj kuti. Prelijepa. Svlačim se polako i sjedam na stolac. Prijestolje moje i sviju žena, milijardu i milijun 200 000 žena što su prije mene zauzele isto mjesto. Prvorotkinje, drugorotkinje, trećerotkinje, prvakinje u rađanju. A ja? Nerotkinja, koja nije dala sina obitelji, crkvi, niti domovini. Niti kćerku da je ubode vreteno za djevičanstvo njeno. Utroba prazna, a srce vrelo koje je potajice jedno, barem jedno čedo htjelo. Ti si kriv za sve. Ti, zar ne? Jurišao si poput gladnoga vojnika u mene, poput jarca, a to si u ostalom i u horoskopu bio. Drugačije nisi umio, niti htio. Ni za što nisi mario. I uvijek si pazio, a ja sam ostala tupa, i prazna, isprana i isprazna. To ti si tako htio. A moja ginekologinja je tako lijepa. U bijeloj kuti, prelijepa. I ja sam napokon netko kada kod nje sjednem na svoje pravo mjesto. Okay. Evo još jedna žena. Vještica prava. Domaćica sam prava koju često boli glava. Kako to i dolikuje jednoj gospođi s kovrčama u kosi. Prstohvat soli da manje glava mušića boli. Luk da ode na put, dug. Celer i papar da sretno dođe u bakar. Vaniliju i šećer da ribom lakše šeće. Kad bi samo znao kako li je smiješan, nikad ne bi kušao ovaj naš obiteljski šerbet. Kad bi samo znao kako li je smiješan, nikad ne bi kušao ovaj naš obiteljski šerbet. Odveo bi me za promjenu pravo u krevet. Ali meni to ne treba. Mene u kutu još čeka metla. Čuvaj se svijete, uskoro poliječem. Bravo.
go-go, vidim te na metli. Da, da, bravo. Predvečer je sreće. Mala sreća u mom srcu, to je veća, kad iznenada zazvoni telefon i nazove me netko drag. Da u predvečer je s početka vikenda izbriše sivila sav trag. I onda priča krene, pa se takmiči tko će prije reći nešto duhovito i smiješno što tako brzo nesplasne i neuvene. Pa ton tog glasa koji zove i melodija topla, meka, znana, dok razgovor traje. I tako cijeliti na srcu rana zadana tog dana. Tako bi do kasno u noć, da ljubav vas ne spaja, a ona šutnju voli koja sve govori za sebe, ali nikoga ne razdvaja. O, to predvečer je tiho, petkom kada vikend kreće. Za mene od toga nema veće sreće. Predvečer je. Sitne pažnje. Tiši, ti sitni znakovi pažnje što se gube u kotaču života, u kakofoniji zvukova. Taj prizor dok ujutro ledeno, rano, moja baka loži peć u sobi, dok u kuhinji cvrče pečene jaja u tavi i širi se miris bijele kave. Sve to i danas me grije dok starih više već mama nije. U toploj sobi na radijatore ugrijanoj. U prostoru gdje se sva pažnja svela na jedan dodir dugmeta na termostatu, na štednjaku, na lansirnoj ploči za atomsku bombu. PS, danas nismo nesretni zbog složenosti života. Nesretni smo jer propuštamo njegove jednostavnosti. David Kessler, Elizabeth Kubler-Ross. Dobro, hajde. Ovo će sad biti specijalno čitanje. Darija Žilić, književnica, pjesnikinja i književna kritičarka. Ajde, čitanje malo. Suzani, otimati zanat. Kaj prima vista čitanje? Pa isto prima vista, ali je prekrasna pjesma, pa je šteta da se ne pročita, stvarno. Razgovori s Krležom. Eh, moj fric. Baš si nešto ovih dana mislim na tebe. Nedostaje mi tvoja valjuškasta, monumentalna pojava. Da brzo pleto mislim, a ne mislim, rekla bih da nama nedostaješ. Ali nama ne nedostaješ. Kao što si proročanski, poput kakve bradate coprnice, predvidio, svi se kao trutovi oko matice okupljaju, uokolo tebe post mortem. A i da ti pravo kažem, svijet se puno promijeni od kada se više ne spuštaš crnom limuzinom s gvozda do leksikografskog. Pa i opet ostao je nekako isti. Evo primjerice, imamo pametne telefone, a glupost ljudska i dalje svemirskih razmjera. Ljudi ti i dalje po svim magrmima svijeta hodaju, utroba punih kokoši i juhice, kuhanih pilećih krilaca i zabataka, smrdena ustajalost i indolentnost. Na tupost i imaju gnjile zube i gnjile živote koji zaudaraju kao poljski zahodi. Čovjek ti je bio na mjesecu, to i sam znaš. Danas se dopisujemo preko četvrtastih kutija na struju. Ružni smo da kako od životinske vrste. Glave su nam nalik nate, kutije dakle četvrtaste. Uopće i dalje smo greška svemira. I da te nadalje izvijestim, o stanju na planeti još uvijek ni med cvetjem ni pravice. A kako sad stvari stoje, na kraju nas nebu turči potukel. A meni je sve sejeno, ja sam i onak mali štrafek koji se obraća v ludom rotirajućem globusu. Ali nekak vetar puše. Bilo mi je lepo poslije banketa na blitvi malo se s tobom pospominati. Kad nemam s kim s drugim. A o tak prevažnim temama. A i zaslužil si, kaj ne. PS. U svakom slučaju, hvala ti kaj si me zaslušao, makar iz visoka, onak kak si samo ti znao. Znam to po sebi, da je dobro biti ober, bar ponekad. Posvećeno Miroslavu Krleži,
na čijim dijelima je stasala moja generacija 68. Super pjesma. Darija, ja ne znam kako da čitam, pjesma je super. Ne, ja sad ćemo opet Marija Igreca malo sama pročitaju svoju pjesmu. Eto. Hvala Ani. Ja volim sebe samo iznenađivati i ostale oko sebe. Danas me službenica na pošti sahranila prije promocije. Ja sam plaćala opomenu od 92 kune za čistoću koju sam previdla. Ona veli, gospođo, mogu vam ponuditi posmrtnu pripomoć za plaćanje. Ja velim, hvala lijepa, ja ću na vrijeme umriti i bez opomene, ovoga, sve ću to odraditi kako spada, ovoga, ne bojte se. Uglavnom, imam jednu pjesmu, željela bih nestati. Željela bih iščeznuti, nestati poput zraka, da ne ostane iza mene nikakav znamen, samo jedna vječno zelena travka, koja nikada ne vene, niti je čovjek može brati, niti životinja brstiti. Samo travka, nebu pod oblake, koja ne vene i uvijek podsjeća na mene. Hvala. Eto ti pa slatka je. Evo još malo ljubavni. Ova se zove Život. Čovjek je biće koje ruke pruža. Jednom ih pruža kada moli, drugi put kada daje. Tako nikad nije sam. U međuvremenu i sebi je samom stran. Sve mu je oko njega tjesno, na sve se osjeća bijesno. Goni se i tjera, sklanja se ili progoni. Sve mu prkosi i nekako se sa životom nosi. Boji se vlastite sjenke. Zgrče zlatnike, dvore, diplome i slavu. U intermecu nekom izgubi i glavu, a rađa se ispruženih ruku, nag i slab, i umire isto tako. Odlazi gol i bos kao od majke rođen. Ponovno pruža ruke, ovaj put za spas. A opet u međuvremenu, ponovno u tom predahu juri serpentinom života. Zuji uokolo ko muha bez glave, troši vrijeme, novac, druge ljude. Tjera da ga ljube, kao da ima 100 života. A na početku je tako slab, da pruža ruke. I na kraju moli da mu samo netko skrati muke i zauvijek sklopi ruke.
Ja, što ti je život? Varljivo putovanje od jedne do druge nagosti. Od prve do posljednje slabosti. Pa to samo je to da je. Znači, meteorološki izvještaj. Sve je mirno, tiho i nepovično. Vrućina je dosegla vrhunac. Kapljica znoja klizi niz obraz, niz vrat. Klizi po vrelim dojkama, natapa venerin brijeg. Željna sam dodira i njega u sebi. Pusne mi gore od neispunjene ljubavi. A vani vrućina. Danas će svatko dobro doći. Bitno je samo hoće li moći voditi ljubav po ovoj želji, po mojoj želji, puti, pohlepi i žudnji. Nesnosna vrućina, nepodnošljiva bol za dodirom, nabrekla strast koja će eksplodirati na nekom neznancu. Za sve će biti kriva ova pasija, nesnosna vrućina. I žeć za dodirom i stapanjem u jedno. Sad mene zanima što je dalje bilo. Ovo je žestoka, stvarno. Ajde još. Odlična pjesma. Izvrsno. Idemo meni. Još, ajde. Ajde, Gogo, još reći koji još. Na polku ili na polu, pa se ovo pjesnik da pređemo. To stvarno prvi put. Evo vam dalje onda. Pasija vrućina. Sve bolje od mušmula. Pasija vrućina, kapljice znoja, klize mi niz čelo, lice vrelo, usne sočne, niz grudi i venerin brijeg, sokovi se slijevaju. Vlažna sam, meka i podatna, samo ota ima kandidata. Ko za inat, nitko ne kuca na vrata. Samo negdje iz daleka, jedna ruka ispružena još uvijek čeka. Samo ti i ja. Željela bih samo ležati pored tebe, udisati tvoj miris i znati da si samo moj. Neka vani bude kišni i prohladni dan, dok moj dlan klizi po tvome licu i dodiruje ti prstom usne vrele i obraze tople. Željela bih tebe pored sebe, makar samo na jedan dan. Neka to bude u sredini radnog tjedna, za radnog vremena. Tako ću znati da smo pobjegli od svih i sklonili se zauvijek u ljubavni stih. Nas dvoje i nitko do nas. Nas dvoje i nitko drugi osim nas. Možda dođe i taj čas. Za tebe vrijedi čekati. Na suncu, buri, vjetru i na kiši. A ti samo budi moj, budi svoj i za nas dvoje, samo duboko diši. Diši kapi kiše, diši ljubav za vrijeme kada sve se izbriše. Osim nas dvoje i vječne ljubavi moje. Eto ti ga. Neka se prepozna. Pred tobom stojim naga. Tako je to od našega prvog dana. Razoružala si me, oljuštila sve ljuske s mene kao kada se ljušti glavica luka. Skinula si koprenu, odmaknula sve maske. I ja tako nevina i čista ležim pored tebe. Željna, željna da ti se iskreno ispovjedim, jednostavnim riječima. Da nestanem u tvojim mislima, u tvojem tijelu koje je osjetljivo na sve oko sebe poput nježne strune harfe. I koje nikada ne laže. Nas dvije prepoznali smo se u našoj zajedničkoj lomljivosti i u toj strijeli odapetoj, ako ju tijelom zovemo. Nas dvije, ptice jutarnje. PS. Neka se prepozna. Pa dobro, ajde. Ukrade mi telefon. Ne, ukrade mi trenutno. Ovdje, tu, evo, tu ste napisali. Dobro, greška. Ukradeni trenutak se zove pjesma, da. Sjedila sam pored tebe, mirna i opuštena.
Slušala sam otkucaje tvoga srca i udisala tvoj dah na svojem licu i vratu. Osjećala sam samu tvoju bit, očišćenu od svih naplavina spoznaje, intelekta, nagomilanih iskustava. Čutila sam tebe, tvoje čisto bivstvovanje pored sebe. Tijela su nam bila tako blizu, jedno do drugoga. Bili smo ležerni i osjećali smo sklad u polumraku suterena. Ne znam jesam li osjetila moj duboki od života otežali uzdah. Ne znam jesi li osjećala isto što i ja. Ali znam da u tom polumraku, u toj bujici i razmetljivosti riječi i emocija, meni je bio podaren trenutak čistog ekstrakta ljubavi. Skrivene od sviju. Poznat samo meni. Ili? I tebi možda. Da. A, ovo se zove telefon, zato ste tu. To je lapsus kalami. Koliko li sam puta samo željela utipkati poznate brojeve u telefon? Da je onaj starinski okrenuti broj i cedulju sa tvojim brojem držim na posebnom mjestu po strani od sviju. Ja tebe volim. Ne volim ti ime poznato i slavno, a volim tebe i tvoj svijet. I tvoj broj pažljivo čuvam, iako ga znam na pamet. Pa ipak, nikako da okrenem, da pritisnem broj. Možda zato što više nema onog starinskog telefona. Vjerujem da je to baš zato. A ne radi ljubavnog zvona. Da. Imamo svi te problem s telefonima. Živa je. Evo, neću. Dozvolite mi da kažem riječ dvije, zbilja ću biti kratka i zahvalila bi se. Prije svega zahvaljujem se književnici Ani Horvat koja je kazala uvodnu riječ, a kako drugačije nego na uvijek sebi vjeran i svojstven način. Zahvaljujem dramskoj umjetnici Suzani Nikolić koja je posebno dojmljivo interpretirala stihove iako je došla bolesna i koja me već drugi puta prati baš kao i književnica Ana Horvata koja je za promjenu ovaj puta se prihvatila mikrofona i voditeljske uloge. Hvala književnoj kritičarki i urednici zbirke Dariji Žilić koja je u ruke primila moju poeziju i s njome se nosi. I na kraju, ali zato ne i manje važno, hvala mojem prezimenjaku s kojim nisam u braku, glazbeniku Mariju Igrecu koji me također vjerno prati. A sada bih zahvalila sponzorima bez kojih zbirka ne bi mogla izaći, a to je samostalan strukovni sindikat medicinskih sestara i medicinskih tehničara, ispred kojih je ovdje gospođa Anica Prašnjak. Dakle, dalje Parkovi d.o.o. Varaždin, oni nisu mogli doći zbog kijameta, tvrtka Vitis d.o.o. iz Varaždina i portal Morski.hr. Rekla bih još nešto kratko o zbirci, iako je to gospođa Ana Horvat rekla, posebno odakle dolazi naziv ovoga. Meni zapravo i u zrelim godinama još uvijek lak hoda po mjesecu. Želim da i svima vama stvarnost bude tako naopačke da je lakše podnesete. Ako ste se uželjeli još, mogu vam samo reći da ću se ja još jedno vrijeme ja ću samo sebe iznenađivati u svim mogućim formama i sebe i vas, pa kut puklo do puklo. Hvala svima koji su izdvojili vrijeme za mene i poeziju koju dišem i pišem. A sad, red je otvoren za knjigu, udrite brigu na veselje, to su moga srća želje i hvala što ste po ovom, što vam se ugosni kaže, kijametu došli na ovu skromnu promociju. Hvala svima. Daj mi, Igrec. Ona vas htjela, ali mi imamo tu koncepcijski još jedan puta, gospodina Igreca, a ja vas pozivam tamo desno od mene da kupite nakon završetka promocije Gordaninu knjigu po promocijskoj cijeni od 60 kuna, a sada Mario Igrec na kraju. Hvala vam, bili ste vrlo pažljiva publika. Hvala vam na knjigi, hvala.